Glava 37. I od toga drkće srce moje i odskače sa svojega mjesta. Slušajte dobro gromovni glas njegov i govor što izlazi iz usta njegovih. Pod sva nebesa pušta ga i svjetlost svoju do krajeva zemaljskih. Za njim riče grom, grmi glasom veličanstva njegova, niti što odgađa kad se čuje glas njegov. Divno Bog grmi glasom svojim, čini stvari velike da ih ne možemo razumjeti. Govori snijegu, padni na zemlju i daždu sitnome i daždu silnome. Zapečačava ruku svakom čovjeku da pozna sve posljednike svoje. Tada zvijer ulazi u jamu i ostaje na svojoj loži. S juga dolazi oluja i sa sjevera zima. Od dihanja Božijega postaje led i široke vode stiskaju se. I da se natapa zemlja, natjeruje oblak i rasipa oblak svjetlošću svojom. I on se obrće i tamo i jamo po volji njegovoj, da čini sve što mu zapovjedi po Vasiljenoj. Čini da se nađe ili za kar, ili za zemlju, ili za dobročinstvo. Čuj to, Jobe, stani i gledaj čudesa Božija. Znaš li kako ih Bog uređuje i kako sija svjetlošću iz oblaka svojega? Znaš li kako vise oblaci? Znaš li čudesa onoga koji je savršen u svakom znanju? Kako ti se haljine ugriju kad umiri zemlju od juga? Jesi li ti s njim razapinjao nebesa koja stoje tvrdo kao saliveno ogledalo? Nauči nas šta ćemo mu reći. Ne možemo od tame govoriti po redu. Hoće li mu ko pripovjedati što bih ja govorio? Ako li bi ko govorio, zaista bio bih proždrt. Ali sada ne mogu ljudi gledati u svjetlost kad sjaje na nebu, pošto vjetar prođe i očisti ga. Sa sjevera dolazi kao zlato, ali je u Bogu strašnija slava. Sve moguć je, ne možemo ga stignuti. Velike je sile, ali sudom i velikom pravdom nikoga ne muči. Zato ga se boje ljudi. Ne može ga vidjeti nikakav mudrac.